Dobro, evo, možemo li zaokružiti naš razgovor s jednim pitanjem tipa što sam to donijeli, što ste to donijeli novoga, što ste bitno promijenili u odnosu na prijašnje, već u samoj prvoj godini mandata, koja bi trebala pokazati neke smjerove, neke pravce koji će bitno drugačije odrediti politiku, pa i imidž grada. Na domaćoj, pa i svjetskoj sceni, jer Hvar je definitivno svjetska scena. Evo, nedavno za vrijeme, pohvalili ste mi se i vi, a još neki, za vrijeme otvaranja svjetskog nogometnog prvenstva, jedna od prvih 10 stvari koje su bile u nekakvom uvodnom opisu koji predstavlja Hrvatsku, i o tome su govorili svi komentatori, je bilo i to da to vam je zemlja u kojoj se nalazi Hvar. Da, to je zemlja u kojoj se nalazi Hvar, jedan od najljepših okršaja nogometnog su čule i za Hrvatsku i za Hvar. Jedan od najljepših otoka svijeta, dakle, tako je pisalo, i to je reklama koju naprosto ona je neprocjenjiva. Ne znam koliko bi to uopće koštalo kad bi se tako destinacija i otok, jer kad govorimo o Hvaru, ne smijemo zaboraviti na otok Hvar, jer smo sastavni dio otoka. Ne znam ko to može platiti. Dakle, to je nešto što svakako ne smijemo prokockat. To su stvorile generacije i generacije prije nas i s tim se ne možemo igrati. Ono što mislim da treba istaknuti u toj prvoj godini, to je svakako promjena trendova u smislu poštivanja gradskih odluka. Dakle, na tom ćemo inzistirati, na tom ćemo nastojati. Promjena odnosa prema svakom sugrađaninu. Mislim da smo puno toga odradili u kulturnoj ponudi, u osmišljavanju zimskog života. Što će ova metropola mora napraviti da bude ne samo destinacija ljeta, nego i destinacija cijele godine? Promišljate li tu kao prvi čovjek nove ekipe, odnosno ekipe koja sad voli? Pa naravno da je to uvijek cilj, i to je u određenim segmentima i fraza, produžiti sezonu, ranije započeti sezonu. To već lagano prelazi u frazu, mislim da je to trajni posao, da to nije nešto što se može odraditi čarobnim štapićem, ali svakako uporna ponuda. Evo, lani smo prvi put imali, od kad je Orko preuzeo većinski udio Sunčanom Hvaru, otvorenu amforu. Sad već bivši vlasnik? Nije, Orko još uvijek suvlasnik samo, da. Prvi put smo imali otvoren hotel amforu za doček nove godine. Doček nove godine u gradu Hvaru je bio svakako sastavni dio turističke ponude ovog grada, i mislim da u tom dijelu, kroz zimsku ponudu, posebno u kulturi koju smo povećali, vratili kino u grad, imali niz predstava, koncerata, ponude za sve uzraste naših sugrađana. Dakle, samim takvim trendovima mislim da možemo i vratiti taj dio. Ono što nas kao destinaciju, otočku, svakako muči, to je uvijek povezanost, to je pitanje doma zdravlja, pitanje zdravstvene sigurnosti, kao i ne druge sigurnosti mojih sugrađana, i to je nešto na čemu ovaj grad izdvaja znatna sredstva, voljan je sufinancirati takve stvari, sufinancira ih i sada, i mislim da toga nikad dovoljno, da će to u principu biti vječne teme. Mi i ovo ljeto imamo čak i veći broj linija brodskih nego lanske godine, međutim to nikad nije dostatno. Da voze, kako mi u gradu kažemo, ko autobusi unutar grada Splita, mislim da bi uvijek imali koga prevoziti. Grada definitivno definira turistički proizvod, turistička politika i vaša promišljanja. Što možete reći evo za ovu sezonu, kako ste pripremili, koliko ste zadovoljni, imali prvih rezultata, kakvi su s obzirom na ono što ste radili, kako bi ova godina bila drugačija? Pa za ovu godinu nismo se posebno pripremali, ali nastojimo ići u drugom smjeru, novom smjeru, u stvari vratiti sve stare tradicije Hvara, turizma Hvara koje je Hvar imao. I uvijek je bio ispred svog vremena, i zato želimo da budemo još
bolji i još učinkoviti. A ova godina je počela dosta dobro, predsezona je bila bolja nego lani, bilježimo znatno povećanje u predsezoni. Sada smo otprilike na istoj razini kao lani, a krećemo u tome da bude više, bolje i pa očekivanja. Nastojimo produžiti uvijek sezonu i povećati broj turista, razne manifestacije i programi koji mogu oplemeniti cijelu turističku ponudu. A kad kažete da želite vratiti neke projekte, neke manifestacije, neke pozitivne priče iz prošlosti Hvara i hvarskog turizma, na što konkretno mislite? Ovako načelno kad se kaže, to zvuči prilično ambiciozno. Pa, suradnja sa turističkom zajednicom i svim turističkim zajednicama na otoku, uspostava bolje komunikacije, razne modni događaji na početku sezone, kraju sezone, da se produži malo taj početak, kraj, da idemo na neko bolju priču. Dilema u javnosti, grad partijanera ili nekakva promjena turističkog imidža i turističkog proizvoda grada Hvara. Gdje ste vi tu kao pripadnik jedne nove, mlađe generacije i u političkom, pa i u turističkom, ugostiteljskom i poduzetničkom smislu? Pa, kako vi dišete? Grad je uvijek imao dobru zabavu. Za sve postoji i mjesto i vrijeme. Naravno, nijedan segment turizma ne smije ugrožavati drugi. Nastojimo to razdijeliti da se ne poklapaju razni segmenti kulturnog turizma, kao što kažete, i partijanerskog turizma. Sve treba, ali For festival, ultra, sve u nekim modernim glazbenim ritmičkim izrazima pa je, i stilovima. Pa je, to je trend takav u ovo vrijeme, ali isto moramo paziti na svoju tradiciju i imidž koji smo imali do sada i očuvati svoje vrijednosti kulturne, moralne i sl. Ovo je priča u kojem zaokružujemo na neki način godinu dana vašeg mandata. Koliko ste vi osobno zadovoljni, koliko očekujete od vremena koje je pred vama i koliko je Rino kao gradonačelnik ili kao šef dobar? Kakav je suradnik? Koliko zna poslušati mišljenje mlađeg? Pa iznenađujuće sluša i jako sam zadovoljan našom suradnjom i korektnim smo odnosima. Nadam se da je i on zadovoljan sa mnom kao mlađim suradnikom. Rijetko se ko usudi izabrati mlađeg suradnika uz sebe, ali borimo se. U svakom slučaju skupa smo u svemu i nastojimo biti zajedno onda do kraja što god treba da obavimo. Mlađa generacija turista pogotovo, no danas smo svi na neki način online generacija i mlađi i stariji. Koliko je grad Hvar u tom smislu infrastrukturno spreman za modern, kvalitetan turistički proizvod? Znači, koliko je grad Hvar online, koliko internetiziran, koliko ima besplatnog interneta dostupnog turistima? Pa spremamo se jako u tom smjeru, idemo, nastavimo sve prilagoditi mlađoj populaciji koja je sve više informatički orijentirana. Pokrili smo širu gradsku jezgru sa bežičnim internetom kroz koji dan bi trebalo funkcionirati u punom svom sjaju i ujedno nam služi i za promociju koju Hvar može na taj način dobiti. To je novo sredstvo komuniciranja, slanje u svijet jedne drukčije slike. Znači, osobni dojmovi, događaj, doživljaj se šalju svojim prijateljima i slično. A komunikacija, signalizacija, koliko ste tu odmakli, evo i to ste isto najavljivali u svojoj kampanji, ako se ne varam, prije godinu dana? Pa je, krenuli smo, turistička kulturna signalizacija isto spojena sa informatičkim, imamo dvije centralne table sa QR kodovima i onda u svakom trenutku možete pratiti, znači imate svog osobnog vodiča uz sebe na mobitelu. Osim živog, tradicionalnog vodiča, evo imamo i elektroničkog. Elektroničkog vodiča.
evo, prije nego što zahvalim za ovaj razgovor, kojim smo na neki način napravili rekapitulaciju ili osvrt na prvu godinu mandata, pitanje za kraj, ako prošla nije bila vaša turistička sezona jer je niste pripremali, ova jeste, pripremali ste, što od nje očekujete i što su prvi pokazatelji rezultata turističke sezone 2014? Pa kad gledamo od Uskrsa, mislim da gostiju ima. U razgovorima sa sugrađanima ne vidim u tom dijelu, restorani su svi otvoreni, sva gradska ponuda je uključena, 53. Hvarske ljetne priredbe su krenule. Dakle, puno tu segmenata ima koje se kreću i koje se rade i koje će biti dobre. Ono na što posebno moramo obratiti pažnju, to je, ponavljam se, ali to je jako bitno, striktno poštivanje gradskih odluka koji se odnose na javni red i mir i na komunalni red u ovom gradu, i mislim da je to nešto što je bitno i za naše goste i za naše iznajmljivače, turističke djelatnike i na sam grad kao destinaciju. Hvala lijepa na razgovor. Hvala vama.